Još jedna pobjeda u nizu za nas, protiv svjetskih prvakinja Nizozemki. Mislim da smo stvarno odigrali jednu dobru utakmicu na visokom nivou i u obrani i u napadu i da smo zasluženo pobjedili. Napravili smo tu još jednu senzaciju, ako tako možemo reći. Prošli smo u drugi krug, što je bio naš osnovni cilj. Sutra je već nova utakmica, danas su pripreme za taj balkanski derbi. Mi idemo na još jednu pobjedu, ne želimo stati na ovome i da u sljedeći krug prenesemo 4 boda.